Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, dobrodošli u prvu emisiju Susret u 2019. godini. Na početku emisije još jedan put čestitamo Novu godinu i želimo obilje Božjega blagoslova svima. Ciklus emisija Susret i ove godine počinjemo osvrtom na sadržaje emisija tijekom prethodne godine. I danas treba zaviriti u dušu djeteta koje roditelji odvode u tuđinu. Znakovita je i dalje vrlo aktualna rečenica koju je izgovorio gost prvoga tematskog susreta u 2018. godini Frante Marić. Povod gostovanju bio je njegov posljednji objavljeni roman Plačuli jeleni, koji je obradio povijesno spašavanje od gladi djece iz Hercegovine, koje je 1917. godine fra Didak Buntić odveo u Slavoniju. Frante je spomenuo današnje migracije, davnu veliku seobu naroda i dodao: ako ostanemo na uzorku, evo svoje Hercegovine, ovo je sigurno jedno teško vrijeme i ne može ga čovjek paušalizirati, ne može jednim sudom nešto reći ovo je dobro, ovo nije dobro, ili ovo ja bi ovako, ma šta bi ovako. Svaki čovjek, svaka osoba ima svoje razloge. Ja uvijek, no, kad o tome hoću pričati, specifičan je život svećenika, redovnika. Nemaš izravne odgovornosti, dakle, rođeno dijete odgojiti, obući, školovati, namaći mu novac, razmišljati jesam li ja njemu omogućio da on može startati, da bi on radio dalje, jeli? I to su strašni problemi koji muče jednu obitelj, i ako u društvenoj, dakle, toj uljudbenoj zajednici to nije riješeno, dakle, ili se ne može riješiti, ili je teško vrijeme, jeli, onda svako na svoj način rješava svoj problem. Ja osobno mislim da tu uvijek trebamo nastojati koliko god možemo, ja to za sebe mislim, koliko god možemo ostati na svom staništu. Na svom staništu ostvariti, dakle, sve ono što trebam. I kad će mi biti možda i teže, ipak ostati tu, jer sada je drugačije. Onda kad su 60. otišao je tata u Njemačku, a ovamo je ostala njegova supruga i patila se sa djecom, i onda bi on došao za 20-ak, ili kad ne bi više mogao doći, kad je vidio da nije, onda bi svi otišli gore, i onda druga generacija se gubi, jeli, treća se posve gubi, ili to što mi već smo naučili, dakle, iz različitih emigracija, bilo da su političke ili socijalne našega naroda. A o Međugorju je rekao: meni je jako lijepo ime ove emisije Susret, meni je jako drago da smo se susreli i da se nalazim na mjestu, dakle, susreta tolikih različitih ljudi svijeta koji dolaze ovdje u Međugorje. Meni je iskreno drago da je naša provincija odgovorna za ovo mjesto koje, spomenuo sam, postalo ispovjedaonicom svijeta, gdje ljudi dolaze i da zahvale i da mole. Ja bih ovdje spomenuo predivne institucije koje ja nikako ne mogu zaobići, koje je meni toliko drago, i njih je Gospa dotakla, to su Majčino selo i Milosrdni otac i sve druge čenakole koje se ovdje nalaze, koje pomažu, dakle, ljudima na rubu, ljudima kojima je teško. Kad ponovimo neku emisiju, zanimljivo je kako dobro na nju reagirate, vjerujemo zbog vrijednog sadržaja. Tako je bilo i u prigodi ponavljanja razgovora s katehisticom Veronikom Galić, Hagio asistenticom i evangelizatoricom u zajednici Molitva i riječ Grude. Pa evo, ja bih željela zapravo da svaki čovjek doživi tu Božju ljubav, tu Božju blizinu. Ono kad doživiš da ti je Isus stavio ruku na rame kad ti je teško, da te drži Otac Nebeski u svom krilu, da te miluje, da je Duh Sveti onaj koji te oživljava i da u tome živiš, i onda zapravo svi problemi su manje važni, uopće zapravo nisu važni. Ni tvoje bolesti, ni ja sam prošla isto tako, recimo, kad mi jedan liječnik rekao: samo kap vode ili popijete, vi ste gotovi, vas više nema. Pa čekaj, ko to meni daje život? Kap vode ili? Ja znam da postoji moj Stvoritelj. I onog trenutka kad on kaže ajde, ja odu, nema tu ni kap vode, ni ovog, ni onog. Znači, negdje postati svjestan ko je stvarno moj Stvoritelj, kome ja to pripadam, čija sam, kome je stvorio i kamo idem. To su osnovne stvari, i evo, to bi željela zapravo svakom čovjeku da to doživi negdje, da doživi tu bezgraničnu Božju ljubav. I onda će mu život biti radostan i stvarno će biti lijep. A moće raditi toga, ja gledam kako meni Bog kaže nemam vremena, meni Bog umnaža vrijeme.
Ja se bavim i folklorom i školom, evo i hagioterapijom, evangelizacijom, sve to stigne. I još kuća i sve, ne znam, nije kućanske poslove i sve drugo. Dakle, s Bogom imamo sve. Sve. U povodu svjetske molitvene osmine za jedinstvo kršćana prošle godine o temi Računamo li mi, kršćani 21. stoljeća, još uvijek s Bogom i snagom desnice njegove, u susretu je govorio karmeličanin Jure Zečević, pročelnik katedre ekumenske teologije na KBF-u u Zagrebu i tajnik vijeća HBK za ekumenizam i dijalog. Sve što govorimo, činimo prema onim najbližima, prema onim najjednostavnijima, prema vlastitoj djeci, prema ovima ili onima, neka bude pokretano iz ljubavi, neka niče iz dobrohotnosti. I to uvijek ponavljam, svatko bi se od nas trebao pitati jesmo li nalik Bogu po ljubavi i dobroti. Da li je onima oko mene lakše živjeti zato što mene ima u njihovoj blizini? Ili sam ja njima možda teret? Te, kršćanin koji prolazi zemljom poput Isusa Krista čineći dobro, on je drugima potpora, okrijepa. On im olakšava život u svakodnevici. To je ta bogolikost. A ukoliko progonimo svoje interese, svoje nekakve ugode i komotnosti i tako dalje, tada smo zapravo sebični, tada njegujemo sebeljublje, tada odudaramo od onoga Boga, kršćanskoga Boga, Boga Isusa Krista, koji je ljubav i dobrota. Eto, amorifikacija. Ja već imam 60 godina i savjest najčešće ispitujem po tome što to stanuje u mome srcu, u mome biću. Da li prevladava ljubav ili možda još uvijek samo ona dječja razmaženost, sebičnost koja traži sebe, svoju ugodu. I molim dragog Boga da evo što dalje odmaknem od tih svojih interesa, od tih svojih sebičnosti. To želim takako i svim slušateljima koji su pratili naš razgovor, da evo zriju u toj bogolikosti, u tome dobru naspram svih onih s kojima žive. Obilježili smo i dan sjećanja na pobijene Franjevce i Puk, te dan sjećanja na žrtve komunističkog zlosilja Zapadnohercegovačke županije. Jedan od naših sugovornika bio je fra Miljenko Stojić, vicepostulator vicepostulature postupka mučeništva fra Leo Petrović i 66 Subraće. Ne samo ovdje na Širokom Brijegu, nego u čitavoj Hercegovini je negdje svaki 10 ubijen. Znači, to je bio uistinu jedan pogrom u to vrijeme. I to mi nikada ne smijemo zaboraviti, nikada ne smijemo povjerovati onom sirenskom zovu pustimo prošlost, okrenimo se mi budućnosti. To govore oni koji su stvorili jednu lažnu povijest i žele da ta lažna povijest tako ostane, da su ovi naši pobijeni zločinci, da su radili ovo i ono, da sad to ne nabrajamo, a mi znamo da su oni pobijeni nevini i među njima zato danas tražimo kandidate za mučeništvo. To ne znači da drugi nisu takvi, ali mučenici će postati samo oni za koje uspijemo pribaviti dovoljno dokumenata, dovoljno svjedočanstva. I zato evo molimo se mi i dalje za svoje pobijene i dalje razmišljajmo o svojoj povijesti i budimo oni koji se ničega ne boje, ničega ne stide. Ako je nešto bilo loše u prošlosti, to treba se ispričati, ali isto tako nemojmo odbacivati ono što je bilo dobro, nego na tome gradimo daljnji svoj život. Mate Krajina, novinar i eseist, i njegova supruga Renata u susretu su, pored ostaloga, o realnosti života kazali: i sa skromnim se može lijepo živjeti. Znači, naći jedan balans između onoga što moraš imati, a potrošiti ga pametno i osobito na izgradnju djece, na odgoj, obrazovanje i na jačanje međusobnog, a to samo sve, taj proces jača i naše međusobno povjerenje, a na koncu i providnost. Jer nije uvijek lako vjerovati, Bog će dati sutra, Bog će dati prekosutra, ali ja svjedočim, trebalo imati dobre živce i ona i ja, ali Bog uvijek pomaže, ponekada i od kamo se ne nadaš. Vjenčanje je tek početak
upoznavanja. Jedan brak je početak upoznavanja i osobe, ali u toj ljubavi, u zajedništvu, koja ljubav ne završava vjenčanjem, nego da pače se rađa i razgrađuje i kroz godine, i kroz djecu. Jedan drugog smo zapravo i odgajali u nekakvom zajedništvu, i kroz jedno dijete, drugo, treće. Stvarno mogu svjedočiti da imamo lijepi brak i sretan brak. Iako smo još u božićnom vremenu, stigli smo do prošlogodišnjih korizmenih emisija. U jednoj od njih gostovao je sveučilišni profesor fra Darko Tepert, član provincije Svetih Ćirila i Metoda, doktor biblijskih znanosti i arheologije, koji je kratko poručio: a poruka slušateljima, evo, neka kroz korizmu žive svoj savez s Gospodinom, neka žive taj savez u kojem prepoznaju Boga kao onoga koji ih ljubi, koji je iz ljubavi prema njima sklopio taj savez u svojoj krvi, u krvi svoga sina Isusa Krista, i neka, evo, svakoga dana otkrivaju u svome životu otvoreno nebo. Jedno predavanje don Damira Stojića, studentskog kapelana u Zagrebu, priredili smo za emisiju Susret. Tema je bila napast i kušnja. Evo kratkog naglaska. Mač duha, to jest riječ Božja. Pronađi, ako želiš vaditi, napasti, napajaj se riječom Božjom koja ti donosi utjehu i koja tjera, istjera, koja vadi sve napasti iz tebe. To je savjet svetog Pavla i znate šta, svaka mu čast. On je dao takve savjete u to vrijeme, čovjek može samo razmatrati nad ovim riječima. Na svetkovinu svetoga Josipa predstavili smo 30-dnevnu pobožnost u čast svetom Josipu. Osim gosti u emisije, imali smo i svjedočanstvo uslišanja po toj molitvi gospodarstvenika iz Slavonskog Broda. U tih 30 dana ovaj novi čovjek je preuzeo firmu. Riješili su se problemi sa bankom, riješili su se problemi sa dugom. Naplatili smo jedan večer. 30. dan kad sam završio tu 30-dnevnu kuncu, nikad nisam, kad je to 19 godina firma ta, nikad nisam se bolje osjećao, sve sam, kao da sam sve pozavršavao, kao čovjek kad povore njivu i sjede na svoju terasu i gleda kako je lijepo poro. Tako sam ja se osjećao 30. dan, pa ja sad više nemam problema. Kao da su dlanom odnesene, znači i u srcu, i u duši, i u glavi se razbistrilo sve. I ja sam onda shvatio, pa danas je 30. dan. Ali tamo to saznanje i spoznaja, pa ja sad više nemam tih problema. Ali došlo mi je na misao, pa danas je 30. dan. I tako da sam ja uvjeren u to. I mogu reći da od onda već 4 puta sam molio, ili 5. I svaki puta je bilo uslišano. Ne znam, ja sam molio za mudrost i razum, sad da li mi je tu uslišao, još nisam siguran. To ćemo morati pitati obitelj i suprugu, ali uglavnom za ovo sve to što sam do sad molio, sve mi je, hvala Bogu, uslišao. A evo i sestrama je, hvala Bogu, i ženi uspjelo da izmoli za Hrvatsku i odam da je i Hrvatskoj našoj krenula puno bolje. Jučer se navršilo 25 godina biskupske službe monsignora doktora Pere Sudara, pomoćnog biskupa Vrhbosanskog. A u našem susretu gostovao je uz prošlogodišnju nedjelju dobroga pastira i poručio: naš Bog, dobri pastir, želi, i to je zapravo sukus i bit evanđelja, poučiti da smo njegovi, da je on s nama i da je to zalog naše sigurnosti i naše vječne sreće. I da ništa nije toliko vrijedno da dovede u pitanje tu našu vječnu sreću, i zato zahvalnost i vjernost tom dobrom pastiru. Evo, zato bih poželio svima onima koji su u ovom trenutku zajedno s nama, ali svim ljudima ove zemlje, da vjerujemo da se isplati, da se jedino isplati biti čestit, pošten i dobar čovjek. A onda će Bog tome dodati sve ono što samo on može dodati. A onda će tu se malo po malo kristalizirati i stvarati bolja perspektiva za naše osobne živote, a pogotovo za ovu našu dragu zemlju koja je tako, kako sam rekao, lijepa, bogata i dana nam je kao znak Božje ljubavi, jer nije slučajno da smo se rodili tamo gdje smo se rodili, od roditelja koji smo se rodili. Ništa u životu čovjeka nije slučajno, jer čovjek nije slučaj, nego Božji dar.
na križu moje Bosne, nek zastanu patnje sve. I kad kriknem Emisija Susret radio postaje Mir Međugorje u svibanjski je ciklus ušla na obljetnicu zaustavljanja tenkovske kolone na Pologu. Gošća nam je bila doktorica Ružica Čavar, dugogodišnja voditeljica Hrvatskog pokreta za život i obitelj, članica Hrvatskog žrtvoslovnog društva, Hrvatskog društva političkih zatvorenika, Hrvatskog domobrana i još nekih hrvatskih domoljubnih udruga. No toga povijesnoga 7. svibnja 1991. njezino četvrto dijete, najmlađi sin Petar Krešimir, tada na redovitom služenju u takozvanoj JNA, našao se u jednom od tenkova. Priznala je kako joj je najteže bilo. To je ono što je on govorio o svojim osjećajima kada se našao na tome mjestu, u rodnom mjestu svoga oca, svojih djedova i svojih pradjedova, i kada je postojala velika opasnost da bi mogao dobiti naređenje da treba pucati u taj narod koji se tu našao i koji je zaustavio te tenkove. On je sam tada rekao,
Ja sam, kaže, u sebi pomislio da ja neću pucati na svoje, pa makar me ubili. Znate kako je to meni moglo biti tako užasno teško da jedan dječak od 18,5 godina da mora donijeti takvu odluku. A također je rekao i kasnije kad je saznao od svojih drugih prijatelja da su zapovjednici, mislim tih toga njegovog odreda, da su posebno upozoravali druge da paze na čavara kako će se on ponašati. I zaista kada je došlo do toga da su ti tenkovi zaustavljeni, na čemu sam najviše zahvalna Bogu i zahvalna hrvatskome narodu toga kraja koji je organizirao taj prosvjed i koji je stao goloruk ispred tenkova i da su se tenkovi vratili nazad na svoje odredište i da njihov taj plan u tome momentu nije uspio. Domoljublje je bilo temom većega dijela razgovora sa znanstvenikom, liječnikom, bivšim saborskim zastupnikom i gradonačelnikom Vinkovaca, docentom doktorom Draženom Švageljem, koji je tako lijepo i aktualno poručio. Pa želim reći da naša evo domovina koja nam je Bogom dana, a isto tako i domovina Bosne i Hercegovine gdje smo konstitutivni narod, predstavlja jedno od najljepših mjesta na svijetu. I da tu vrijedi živjeti, ako su naši pradjedovi i mnogi prije njih tu živjeli i doživljavali razno razne torture, sudbine, odvođenja djece, ubijanja i ne znam šta, pa mi mislim da nemamo pravo napustiti to područje. Isto tako želim da ljudi znaju da ono što su ponijeli iz svog kraja rođenjem, znači genetikom od svojih roditelja, koji su ih i vodili kroz život, odgajali i školovani, da imaju i neku dužnost nešto vratiti u svoj kraj, da nema jednokratne stvari, znači jednosmjerne. Jer gledajte, ako je neko vas podigao, napravio, pa ste vi nadprosječno inteligentan, pametan i sad vi trebate nekome u nekoj drugoj državi ili na nekom drugom kraju. Pa vjerojatno trebate i u svom kraju, mislim. Tako da ja sam tako odgojen i evo kažem, mislim da ljudi moraju se vraćati u svoje krajeve i moraju mijenjati. A da nije bilo naših šukundjedova i pradjedova koji su ovdje završavali nabijeni na kolac, ne bi ni nas bilo, pa moramo poštivati svoje pretke. Kada mi izgovorimo Marija, a ono eho odjekuje Isus. Izgovorio je uoči blagdana srca Isusova i srca Marijina u susretu pater Vinko Maslać, upravitelj crkve Svetoga Ignacija u Dubrovniku. A u Međugorju je rekao... I evo preko Gospe zbilja me negdje Isus u Međugorju puno, puno privlačio, oslobađao, čistio i do dana današnjega, evo to je mjesto gdje sam upravo prije jedno mjesec dana opet izdvojio jedno popodne i jednu noć za sebe provodeći je na Podbrdu i poslije u crkvi i ispovijedajući se, tako da mnogo dugujem i radujem se i zahvalan sam Bogu i blaženoj Gospi evo za to mjesto i radujem evo i ove nove vijesti koje sam evo tek naknadno čuo da se nadbiskup Kozer evo imenuje kao povjerenikom za brigu dalje u biti evo priznavanje svetišta. Uz prošlogodišnje hodočašće Marijanski zavjet za domovinu, koji se hodi od istoka do juga Hrvatske te kroz Hercegovinu, razgovarali smo s nositeljima toga projekta. A Anđelko Đerek, pokretač hodočašća i predsjednik Bratovštine Marijanski zavjet za domovinu, umirovljeni časnik HV-a, uputio je poziv koji može vrijediti i za ovogodišnje hodočašće. Pa ja bi samo od srca pozdravio moju dragu Hercegovinu i odnosno cijelu Bosnu i Hercegovinu, a posebno Hercegovinu jer to mi je u srcu. A sve ovim putem bi pozvao sve ljude, svih doba, bez obzira. Imamo slučajeva gdje hodaju cijele obitelji, imamo slučajeva gdje hodaju studenti, znači branitelji, ali posebno molim sve branitelje da jednostavno nađu jedan dan da osjete duh Marijanskog zaveta i 100% sam uvjeren da će to biti njihov izazov za budućnost, jer kad upoznaju te mlade koji hode i mole za domovinu za koju se oni borili,
mislim da je to najljepša budućnost Hrvatske. Sugovornik nam je bio i fra Smiljan Dragan Kožul, zlatomisnik, bivši profesor kanonskog prava na Franjevačkom sveučilištu Antonijanumu u Rimu, pokretač projekta Radija Marija, utemeljitelj pokreta Krunice za obraćanje i mir, karizmatik koji se bavio i egzorcizmom. Izdvajamo naglasak o blagoslovu. Svećenički blagoslov je moćan. Sve ono što svećenik blagoslovi, Satana bježi od njega. I prema tome, dakle, kad god imate bilo kakvu pobožnu stvar, kupujete ili bilo kakvu stvar, dakle, blagoslovite. Blagopokojni pater Rufus Pereira je nas učio da mi ljude učimo da blagosivaju sve ono što donesu sa tržnice. Kaže, moja majka, nikad ništa nismo mi pojeli, a da ona nije blagoslovila to. Za trećega nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji na Gospinom otoku u Solinu snimili smo razgovor s don Rankom Vidovićem, župnikom i upraviteljem Prasvetišta Gospe od otoka. U nizu tema govorio je i o svetom Ivanu Pavlu II. Ispričao je primjer jedne Amerikanke koja je gledajući toga svetoga papu izbliza posvjedočila: on ne vjeruje, on gleda, on vidi. On ne vjeruje, on vidi. Znači ona je, gledajući njegov pogled, te oči kojima on gleda, ono djetinje povjerenja, ne male okice koje proniču čovjeka, ona je shvatila da on unutra. On ne treba vjerovati, on je već unutra, on gleda iznutra, zato tako oplijeni i pojavom, i riječima, i životom, i svim. I evo, to sve skupa poveza sa sutrašnjim danom, rekao to slavimo jedno tajstvo, što je obitelj nego križ, a što je križ nego izvor spasenja. Ako se čovjek ne spasi u obitelj, gdje će se spasiti? Na ulici, vanka. Obitelj je taj prostor unutra iza zavjese. Ako je obitelj, Božja obitelj. Evo to želim svim obiteljima u Hrvatskoj. Želim da budemo posebni po obiteljima, prepoznatljivi po obiteljima, prepoznatljivi po Božjoj milosti koja stoluje u nama i djeluje među nama. Da budemo svjedoci u svijetu svima u ovo jadno rđavo vrijeme okrenuto protiv obitelji. Nebo je otkrilo sjaj, milost srce dira. Na kameni ovaj kraj, gdje si ti, kraljice mira? Ono je u srcu tvom, oku tako neznatno. Bogu se sviđa taj dom u tvome srcu bezgrešnom. Kraljice mira, ti Međugorje voliš, sa svih strana svijeta zoveš nas. Majko sveta, što Boga za nas moliš, u svako žedno srce ti donesi. Taj dom u tvome srcu bezgrešnom. Kraljice mira, ti Međugorje voliš, sa svih strana svijeta ti donesi spas.
ti qui, Madre Santa, Regina dell'amore, la nostra preghiera è nel tuo cuore. Gradizia mira, di Međugorje voliš, sa svih strana svijet. Novi, posljednji blok večerašnje emisije Susret, u kojoj se osvrćemo na emisije tijekom protekle 2018. godine, počinjemo riječima kojima je jedan naš sugovornik završio gostovanje u emisiji. Hvala vam i Bogu hvala i Boži blagoslov svim slušateljima i vašem vrijednom radu na širenju majčine i Božje ljubavi u Međugorju. Bio je to karmelski redovnik brat Dražen Marija Vargašević od Milosrđa Euharistijskog Isusa, jedan od utemeljitelja pustinjačko-misionarskog Karmela Božjeg Milosrđa na otoku Koločepu kod Dubrovnika. A želiš li doista biti svet, ispunjavaj male dužnosti svakoga dana, čini ono što si dužan i budi sav u onom što učiniš, rekao je Jose Maria Escriva, utemeljitelj prelature Opus Dei, puta posvećivanja u svakodnevnom životu. Svećenik te prelature, monsignor Jorge Ramos, Portugalac s hrvatskim državljanstvom, našim je sugovornikom bio 1. listopada. Tada nam je pored ostaloga rekao, poučio nas. I u Haristije sveti Rozemir je rekao da svete mise je korijen i središte kršćanskog života. Trebamo ljubiti misu i trebamo pobožnost prema Mariji. Trebamo moliti krunicu svaki dan i moliti sa ciljem, uvijek s nekim nakanama i ne misliti u predugu mi je. Ponekad sveti Rozemar je rekao, duga je misa, kratka je tvoja ljubav. Možemo mi reći, duga je krunica, kratka je tvoja ljubav. To znači trebamo moliti da Gospodin usavrši našu ljubav, točno da nam bude drago, lijepo družiti se s njim i da uistinu sve pokušavamo učiniti iz ljubavi prema Bogu. Kako je rekla majka Terezija, Opus Dei je jedna kap vode u oceanu Božjeg djelovanja ili Božje ljubavi, ali bez te kapi ocean bi bio siromašni u toj kapi. Onda neka činjenica da ponekad mislimo da možemo samo malo učiniti, ne zaustavi nas. I ovo malo što svaka osoba može učiniti je doprinos za Božje kraljevstvo. Crkva računa na nas i crkva očekuje naše predanje i našu zauzetost. Govoreći o temi Sveti Franjo, čovjek iza naše tisućljeće, uz 10. nacionalno hodočašće bosanskoj kraljici Katarini i susret Franjevačkog svjetovnog reda BiH, Fradane Karačić, nacionalni duhovni asistent OFS-a BiH, rekao je kako bi nam danas Sveti Franjo poručio: život je pravilo, manje braće jest živjeti evanđelje. Svima nama škola je živjeti evanđelje. Dva dana prije blagdana svetoga Nikole Tavelića, prvoga hrvatskoga proglašenoga sveca, u susretu je gostovao fra Bazilije Panđić, koji će, ako Bog da, za 20 dana proslaviti 101. rođendan.
On je imao vrlo važnu ulogu u procesu kanonizacije svetoga Nikole Tavelića. Kao vanjski ekspert Kongregacije za proglašenje svetaca surađivao je s nekoliko papa. Objavio je tri takozvane pozicije, to jest povijesno-kritička izdanja o životu i djelovanju pojedinih osoba. Prvu takvu poziciju objavio je o Nikoli Taveliću godine 1961. na temelju koje je blaženoga Nikolu Papa Pavao VI proglasio svetim godine 1970. Trebao sam doći do te pozicije, dokazati istorijski da je on pravi mučenik i da služi da mu se to prizna. I tako ta historijska sekcija pri kongregaciji obično nađe nekoga koji se bavi tim područjem, da on pod njezinim vodstvom napiše tu poziciju. Koliko ste i što sve istraživali, koje dokumente imali? E sad, imao sam uglavnom sve dokumente. I morao sam imati sve dokumente. I proučiti te dokumente i dokazivati toj kongregaciji da je on mučenik. Nakon dana sjećanja na žrtvu Vukovara, emisiju Susret posvetili smo toj temi. U Vukovar su hodočastili deseci tisuća Hrvata iz domovinske i iseljene Hrvatske, a središnji dio programa koji se odvijao pod geslom Vukovar mjesto posebnog pijeteta bila je kolona sjećanja, te potom sveta misa na memorijalnom groblju žrtava iz domovinskog rata koju je predstavio monsignor Egidije Ivan Živković, željezanski biskup iz austrijskog Gradišća. Iako se pljesak tijekom misnoga slavlja izbjegava, vjernici su tijekom propovjedi više puta pljeskali. Za podsjećanje izdvajamo samo kratko završne riječi propovjedi biskupa Živkovića. Ne plači, majko, ne plači, oče, ne plači, Hrvatska. Uzdignute glave idite naprijed i radujte se životu. Kriste, daj hrabrosti i snage svom narodu da se odupru svim nevoljama i suzama na ovome svijetu. Braćo i sestre, ne bojte se nikoga i nikada. Znajte da je Krist uvijek s nama. Moj dobri stari Bože, pomiri sve ljude na ovome svijetu i daj da konačno svi shvatimo danas ovdje u Vukovaru da si ti pravi put, prava istina i pravi život. Ako ovo zbilja shvatimo, imaju Hrvatska, Europa i svijet mirnu i blagoslovljenu budućnost. Tako neka i bude. Amen. U jednoj emisiji Susret gost nam je bio David Parks, glazbenik iz Irske, bivši nogometaš, međugorski hodočasnik, koji radi u Međugorju i u Dublinu kao organizator hodočašća. Govorio je o svom obraćenju, braku i naglasio: I Bogu hvala, mi smo još uvijek zajedno. On the 17th of June last we celebrated 46 years of marriage. 17. lipnja ove godine proslavili smo 46 godina braka. And we're holding hands and if we ever let go we'll kill one another. Još uvijek jedno drugom držimo ruke, jer ako ih pustimo, pobijat ćemo se. Potkraj 2018. u Susretu je gostovao fra Petar Krasić, dijamantni jubilarac Hercegovačke Franjevačke provincije, na službi u kapelaniji Polja Masna Luka u Parku prirode Blidinje, koji je kao graditelj Franjevačke kuće molitve duhovnog centra u Masnoj Luci naglasio: Povratak fratra u ovaj prostor, bez obzira je to po moj imenu ili nije, donio jedan bitno novi status ili stanje ovoga prostora. U posljednjem prošlogodišnjem susretu sugovornici su nam bili Milan Bešlić, hrvatski likovni i književni kritičar i eseist, i Kuzma Kovačić, hrvatski akademski kipar, koji je za Božić poručio: Pa evo, zaželio bih kao vjernik i molio gospodina da nam daruje
vjeru jaču uvijek, po kojoj bismo onda umnožili život i došli jedan dan u vječnu domovinu, u Božji dom, a ovdje na zemlji sačuvali baštinu koju nam je Bog darovao u našoj cjelokupnoj domovini, koja je na prostoru današnje, kako se naziva, i Hrvatske, i Bosne, i Hercegovine. I pridružujući se ovim dobrim željama, zahvaljujemo vam, dragi slušatelji, za pozornost u emisiji Susret, prvoj u 2019. godini, u kojoj smo se osvrnuli na prošlogodišnje emisije. I do novog susreta lijepo vas pozdravljaju Jure Vasilj i Višnja Spajić.